Lijep pozdrav, evo nas i u trećem dijelu 15. zadatka. Imamo kvadratnu ravnažu i trebamo odrediti parametar p. Ukoliko je, ovdje ćemo dva tipa riješiti, dva podzadatka, četvrti, peti. Dakle, ukoliko je jedan korijen za dva veći od drugoga, to je četvrti dio zadatka, a peti je, ukoliko je zbroj rješenja četverostruko veći od umnoška. Krenimo redom. Što znači da je jedan korijen za dva veći od drugoga? To znači, evo, jedan korijen, dakle, jedno rješenje jednadžbe, koje zovemo x1, x2, je za dva veći od drugoga, znači nije dva puta veći od drugoga, nego za dva, kad mu dodamo dva. To je to. I sad bi sad iskoristio ove Wiethoffove formule. Dakle, x1 imam izražen i ubacit ću ga u Wiethoffove formule koje imam iz ovog zadatka. Da je zbroj 3/2, a druga je da je umnožak x1 puta x2, 5 + 2 / 4, 5. Dakle, umjesto x1 pišem x2 + 2 i u jednu i u drugu jednadžbu. Dakle, x2 + 2, to sam pisao umjesto x1, plus ovih x2, jednako je 3/2, idemo ovo srediti, x2, to je 2x2, pazite, ovdje mi je nepoznanica samo x2, riješit ću do kraja. Je 3/2 minus 2, je tako, kad dvojku prebacim na desnu stranu, 2x2 jednako je, nadam se da znate ovo, 3/2 minus 2, da je to minus 1/2, možete postupno svedite na zajednički i tako dalje, sve dijelim s 2. x2 je minus 1/2 dijeljeno 2 ili minus 1/2 kroz 2. Dvojni razmak. 2 kroz 1. Množim vanjski puta vanjski, 1 puta 1 i unutarnji puta unutarnji. Dakle, minus će mi ostati minus 1/4. Imam x2. Mogu ga odmah vratiti ovdje. U tom slučaju x1 je x2 plus 2. Dakle, minus 1/4 plus 2. Kad to izračunam, 2 je zapravo 8/4 i ovih minus 1 je 7/4. I sad se mogu prebaciti na treću jednadžbu. Znam x1, 7/4. Put, znam li x2? Znam. Minus 1/4. Jednako je 5 + 2 / 4, 5. Sve lijepo sredimo. Prvo ovo izložimo. 7 puta minus 1 je minus 7. 4 puta 4 je 8. Ne. 16 jednako je 5 + 2 / 4, 5. Možemo unakrstiti. Ovaj puta ovaj jednako je ovo puta. Dakle, minus 7 puta 4, 5 je 16, što množi 5 + 2. I sad sve lijepo sredimo. Ovo je minus 28, 5. 16 pomnožimo i sa 5 i sa 2. 16, 5 plus 32, sve prebacimo na lijevu stranu, dovršite sami, trebali biste dobiti p je minus 32 / 44, moramo skratiti naravno, možemo sa 4 podijeliti, minus 8, 11. I još zadnji peti dio, zbroj rješenja, dakle x1 plus x2, je četverostruko veći od umnoška. Da je bilo rečeno, zbroj rješenja je jednak umnošku rješenja, to je to. Ali je četverostruko veći. Znači, zbroj je 4 puta veći od umnoška. Pitanje, treba li ovaj umnošak stavljati u zagradu? Ne treba, jer je to jedan član, množi se, ja? x1 puta x2. Kad bismo trebali? Ako ja želim 4 pomnožiti, recimo, sa x1 plus x2, tada, ako četvorku množim s cijelim izrazom, moram u zagradu, jer su ovdje dva člana. Dobro? E sad, Wiethoffove formule imamo, x1 plus x2 u našoj jednadžbi je 3/2, jednako je 4 puta x1 puta x2, tako uvijek nam je cilj sve naš zadatak izraziti preko zbroja i preko umnoška. Ili kao u ovom prethodu nekako sustavno to riješiti. Znači, x1 puta x2 su nam 5 + 2 / 4, 5. Prvo ćemo desnu stranu malo pomnožiti, pogledajmo broj 4, što množi ovaj razmak, nadopisat ću kroz 1 i kratiti. 4 i 4. 3/2 je 5 + 2 / 5. I unakrst. 3 puta 5, 3, 5, jednako je dvojku množim s ovim izrazom, dakle 2, 5 plus 4 će biti. I za kraj dobijemo, kad sve sredimo, p jednako je 4.
Dakle, ukoliko je zbroj rješenja četverostruko veći od umnoška, ova jednadžba ima parametar p jednak četvorici. Hvala što ste gledali ovaj video, a u sljedećem videu trebamo u obliku umnoška zapisati ovaj izraz 7x na kvadrat minus 50x plus 7. Zapravo u obliku umnoška polinoma prvog stupnja, jer ovo je polinom drugog stupnja.